Mislave, je li ministrova žestoka reakcija očekivana? Pa s ljudske strane možda se može razumjeti ministra koji je sa svojim suradnicima, ali zajedno i sa poslovnom zajednicom i bankarima pokušao ovom predstečenom nagodbom koja je možda nepravedna, pokušao spasiti što se da spasiti. U normalno uređenim zemljama ovakav koncept ne postoje. U normalno uređenim zemljama se plaćaju računi, poslodavci plaćaju radnike, ali zemlja je bila u krizi i ovo je zapravo taj jedan zakon koji bi imao kratki rok trajanja i naravno da je vjerojatno Ministarstvo financija i vladi izazvalo brojne burne reakcije. Sam ministar nije nimalo birao riječi kada je govorio o sucu, nijednom trenutku nije govorio o sudstvu, nego o jednom sucu, jednom postupku. U ovom slučaju smatra kako nije bilo razloga, jer tvrdi ako je bio problem u smislu 15 dana u kojem sudac treba odlučivati o donošenju odluka nakon što su se svi dogovorili, za to nema potrebe slati na Ustavni sud, već se moglo izmijeniti zakon, već su 3 puta mijenjali zakon nakon što su u vladi vidjeli u dogovoru sa bankama i poslodavcima da neke odredbe ne odgovaraju u stvarnoj praksi, tako da zapravo su sad svi ovdje u Banskim dvorima u iščekivanju što i na šta će se žaliti sudac i kako će sve to završiti u konačnici. To je pojedinačni akt neodgovornog suca. Neodgovornog. Koji sebi dozvoljava vrijeđati svih, ponižavati svih i optuživati svih. Izvinite, on je optužnicu danas u svom priopćenju napisao. Ministar Linić nastavlja paljbu po sucu Kolakušiću, a po ministru financija Udruga sudaca. Nedopustivim i neciviliziranim, tako su ocijenili njegov verbalni napad na suca. Linić odgovara. Nijedan sudac nije sveta krava. Pa pojašnjava. Sudac koji sebi dozvoljava da kriminalcima proglašava Hrvatski parlament, izvršnu vlast, da provedba zakona je na taj način da neko krade, stječe bolje pozicije, i da te krađe ide na teret određenih vjerovnika i države. Takva krava sveta neće imati zaštitu. To je Linić iščitao iz Kolakušićeva priopćenja. Temeljem osobnog iskustva predviđao sam određene negativne posljedice tog zakona, ali razmjere zloupotrebe tog zakona uistinu je bilo teško predvidjeti, te su isti uočeni tek u radu na predmetima, slijedom čega nisam mogao ranije utvrditi neustavnost odredbi zakona niti podnijeti zahtjev za ocjenu ustavnosti. Ministru i dalje nije jasno što je tu protuustavno. Protuustavnost na račun toga da on želi mijenjati rokove. To su apsurdi. To se izmjenom zakona promijeni. Preko noći. Sudac tvrdi kako nije imao 100 dana za postupak jer nije imao potpunu dokumentaciju, već 5. Izjava hrvatskog političara jučer objavljena u medijima da je u ranijem tijeku postupka pred Financijskom agencijom pribavljeno 15.000 stranica spisa, a da sam ja kao sudac Trgovačkog suda u Zagrebu samo trebao donijeti rješenje kojim potvrđujem predstečajnu nagodbu, vjerojatno najbolje govori o suspektnoj ustavnosti zakona koji hrvatskim sucima oduzima pravo da budu suci i primjenjuju propise Republike Hrvatske po principu vidima ne smijem vidjeti. Ministar vidi da se u ovakvim odlukama samo nanosi šteta Dalekovodu. Jel njega zanima sudbina tih ljudi? Ma šta ga briga? Prihodi države, ma šta ga briga, što ga briga. Po mom osobnom uvjerenju da je to sudac koji smatra da stečajevi su pravo suda. Treba uvažiti činjenicu, tvrdi potpredsjednik Grčić, da su i vlasti i oporba digli ruku za ovaj zakon. Svatko u ovoj državi bi valjda trebao voditi računa i razmišljati o tome na koji način spasiti ta radna mjesta. Ova vlada ponudila je rješenje. HDZ je, uvjerava Ivan Šuker, upozoravao na moguće probleme. Mislim da je bilo dovoljno vremena i da vlada i neko drugi reagira ako smatra da nešto u redu. Međutim, mislim da je način i komunikacija između dva, da kažem, stupa vlasti nije naprosto dobar i mislim da će u konačnici ceh platiti hrvatski građani. Sudac je iskoristio, tvrdi ministar pravosuđa, ono što mu omogućava zakon, iako... Koliko ja znam, prvi put u pravnoj povijesti Hrvatskoj, ili možda je par puta korišteno, ali ne prečesto, ali znači ta mogućnost postoji, on je našao potrebnim to napraviti i napravio. Situacija bi bila jasnija, zaključio ministar, da je sudac napisao koji su mu članci zakona sporni. Mislav, eto sve je počelo ili je dovedeno u pitanje na slučaju tvrtke Dalekovod koja je među najvećim dužnicima, ali i izvoznicima. Što će sada slijediti u mnogim takvim tvrtkama? Što se tiče Dalekovoda, oni su već dobar dio poslova izgubili, a i u pitanju su im brojni poslovi koji ovise upravo zbog ove činjenice, jer tvrtka ne posluje po nekim pravilima Evropske unije u konačnici. Cijeli koncept vlade je bio spašavati industriju, proizvodnju gdje su radna mjesta, gdje je izvoz i tu je zapravo sad u pitanju kada bi u kojim slučajem se sve to poništilo, praktički bi što se tiče gospodarstva ova zemlja otišla u kameno doba. Cijela industrija, brojne industrije bi bile praktički uništene, nestale, ljudi bi završili na ulici i pitanje kako bi to i sve izgledalo možete samo zamisliti. ovisiti 40.000 radnih mjesta ili ljudi koji odlaze na burzu u manje od mjesec dana, koja bi to bila i socijalna i politička i ekonomska bomba za Banske dvore i za ovu zemlju. Dalekovod, tvrtka u stranom vlasništvu, sve je nade polagala u predstečajnu nagodbu. Da smo mi očekivali da će ovih 7 mjeseci, koliko se vodi cijeli taj postupak, da ćemo napokon konačno imati završenu predstečajnu nagodbu. Dalekovod je već izgubio poslove vrijedne 44,5 milijuna eura. Obustavom postupka ugroženi su poslovi vrijedni 205 milijuna. Poslujemo normalno, međutim, naravno u samom postupku predstečajne nagodbe nije vam nikad